Mjesto zločina interventnog voda prijedorske policije na nesrpskim civilima iz Prijedora. U završnoj fazi etničkog čišćenja Prijedora, koje je trajalo od 22. maja 1992. godine, prijedorske srpske civilne vojne i policijske vlasti su 21. augusta 1992. godine organizovale i izvršile jedan od najmonstruoznijih zločina počinjenih u Bosni i Hercegovini u periodu 1992-1995. a koji je bio sastavni čin izvršenja genocida u Prijedoru. 21. august 1992. godine je jedan u nizu prognaničkih konvoja koji su bili organizovani u cilju potpunog istrebljenja nesrba iz Prijedora. Krenuo je prema Travniku. Jedan dio konvoja krenuo je iz mjesta Tukovi i deportovao preživjele civile sa Mataroškog brda, a drugi je deportovao civile zatvorene u logor Trnopolje. Sprovođeno strane dobro naoružanih pripadnika interventnog voda prijedorske policije, koji imao ključnu ulogu u sprovođenju prijedorskog genocida, konvoj je preko Kozarca krenuo prema Travniku. Preko 1200 Bošnjaka i Hrvata, među kojima je bio veliki broj žena, djece i bolesnih staraca, su prilikom ovog istrebljenja bili satima u prepunim šleperima i autobusima izloženi nesnosnim vrućinama bez hrane i vode. Jedina zaustavljana vršena su u cilju efikasnijeg sprovođenja pljačke, pri kojoj su civili tučeni, makletirani i ponižavani od strane pripadnika interventnog voda. Plijen iz pljačke je izvršiocima bio obećan od strane naredbodavaca kako bi što efikasnije čistili. Na rijeci Ugar, planina Vlašić, iz prepunih šlepera autobusa je izvojeno preko 200 muškaraca, uz tuču i nasilje, selektirano u druga dva autobusa. Bili su uglavnom logoraši koji su prethoda 3 mjeseca na svojoj koži osjetili svu krutnost izopačenog prijedorskih srpskih zločinaca u logorima. Nakon 15 minuta vožnje prvi autobus je zaustavljen i logoraši iz autobusa su istjerani napolje. Sprovedeni su do ruba provalije. Zatim im je naređeno da se okrenu licem prema provaliji i da kleknu, kao da se mole Bogu. Ovdje mi mijenjamo mrtve za mrtve i žive za žive, izviknuo je Darko Mrđa i dao znak za paljbu. Uslijedila je kukavička paljba pod nemoćnim, izmučenim i golorukim mučenicima iz logora. Mrtva tijela su padala u ponor provalije. Mnogi logoraši su u nadi da će izbjeći smrt sami skakali sa vrha litice u provaliju duboku preko 300 metara. Logoraši koji su bili u drugom autobusu izvođeni su u grupicama po 2-3 čovjeka, vođeni do litice i likvidirani pucnjem s leđa. Nakon masakra čuli su se jeca i preživjeli sa dna provalije. Damir Ivanković, također osuđeni ratni zločinac, sišao je u provaliju pucajući na preživjele i ranjene, kako bi bili još sigurni da niko ne bi živ ostao. Zločinci su na tijela bacali ručne bombe. Ovdje su ubijena 224 civila koji su bili svjedoci mučenja u prijedorskim logorima i njegovoj okolini. Neposredno nakon dobro obavljenog čišćenja, izvršioci i vozači autobusa su se u Skenderu Vakufu, koji oni danas zovu Kneževo, častili jelom i pićem, a plaćali novcem i zlatom opljačkanim od prognanih i ubijenih žrtava. Treća decenija obilježavanja zločina na Koričanskim stijenama. U našem saopštenju za medije naveli smo tamo da se radi o dvostrukoj egzekuciji. U suštini ovdje 3 puta su ljudi ubijani. Trostruka egzekucija, prvi put kad su streljani, drugi put kad su padali u praktično bezdan Koričanskih stijena i treći put završna egzekucija bacanjem bombi i mitraljiranjem, odnosno rafalima po tijelima logoraša koji su padali dole po stijenama. Ono što je ovdje bitno napomenuti jeste da je 3 decenije jako puno vremena, a nije se puno uradilo za žrtve i za logoraše. Mislim da je krajnje vrijeme da naše političke vođe
osim formalnog pristajanja i shvatanja pozicije logoraša, urade nešto i konkretno. Savez logoraša u BiH od ove godine uradio je barem dvije kvalitetne stvari. Prva stvar jeste inicijativa koja je prošla na odboru za boračka i invalidska prava na nivou Federacije BiH vezano za zakon o zaštiti žrtava ratne torture, a drugi bitan moment jeste prije nekih mjesec i po kada smo dobili 54 potpisa federalnih parlamentaraca upravo za taj isti zakon o zaštiti žrtava ratne torture. Smatramo da je krajnije vrijeme da političari osim formalno daju svoj konkretni, znači, doprinos. Odličan moment jeste da vide da ovdje, znači, su postojale još 92. godine zajedničke snage Bošnjaka, Hrvata, a malo dalje odavdje na Manjači bilo je i Srba isto tako koji su dijelili zajedničku viziju. Smatramo da je krajnje vrijeme isto tako da narodi u Bosni i Hercegovini opredijele se za zajedničku državu i da Boga mi daju i oni svoj konkretan doprinos u borbi za državu koja će imati takav odnos prema svim ljudima, jednak odnos prema svim ljudima, bez obzira kako bilo njihovo ime i prezime. Možete kad bacite mužu, slobodno pružite pa tim dvijem. Samo se smatite, ako ima još neko ruku, ne bacite. Hercegovci, ja ću vas evo prije svega srdačno pozdraviti, poselamiti. Teško je ovdje na ovome mjestu sa ove vremenske distance ponovo govoriti o svemu što se ovdje dešavalo. Svi mi znamo da su te 92. godine kada je mrak vladao u našoj domovini Bosni i Hercegovini, ovdje na ovome mjestu ne ljudi na neki način prvo ponizili ljude, opljačkali, a onda im pucali u leđa. Sigurno da ovo jesu dani kada je najteže majkama koje su izgubile svoju djecu ovdje, djeci koji su izgubili svoje roditelje. Svjedoci smo i znamo da smo određeni dio naših ljudi našli u masovnim grobnicama širom Bosne i Hercegovine, širom našeg grada Prijedora. Svjedoci smo i znamo da tragamo još za stotinama i hiljadama onih koji su ubijeni, koji leže negdje u masovnim grobnicama. Još uvijek među nama, kod naših komšija, ne progovara ljudski razum, još uvijek se ne želi reći gdje su sve masovne grobnice. Mislim da je ključno vrijeme sa 25-30 godina poslije svega da se definitivno progovori, da se svi ljudi nađu, da se dostojanstveno sahrane, klanjaju dženaze. Mislim da bi to bilo civilizacijski, da bi to bio jedan pomak. Mi ćemo, nažalost, ovakva mjesta obilježavati još dugo. Obilježavat ćemo dok među nama ima onih koji su preživjeli logore, dok još uvijek žive roditelji ili rodbina onih koji su ubijeni ovdje na ovome mjestu, ali moje pitanje je uvijek da li ovakva mjesta i sva mjesta u Bosni i Hercegovini gdje su ubijani ljudi trebamo se izboriti, pokušati to trajno obilježiti, ostaviti jedno nasljeđe generacijama naše djece, generacijama neki, ja se nadam, novi, bolji i pametniji Bosanaca i Hercegovaca koji će na neki način učiti na ovakvim mjestima, boriti se da u ovoj našoj zemlji vlada trajni mir, da više nikada ovakvi zločini se ne ponavljaju. To bi bio nekakav doprinos ove generacije. Ja znam... Bože, ti sam... Hvala ti za sve što činiš. Hvala, drago. Hvala, evo, zdravlja, što će? Ovo ti je moja lična knjiga da ima za uspravljanje. Za služba. Ja kažem, za 59 godina nisam još nikad doktora ušla. Tu će ljepše. Srednje kolekce, od suvade Čolić.
za senat Selimović. A gdje biš pročitati knjigu ovako ostaviš da se... ovo da vidi se ko je napisao. To je naš Nordrčanin da se vidi. Ove lijepe cure, one su nas počastile kahva. Dočekali ovdje. Sliječi za tečno. Ali kod se caja uzio sad kod tako želeđa. Gdje ti vam provizio? Slika je ovaj imenja, ali da se čuje da uđe. Ne, ljubav. Ne, ljubav. Ne, ljubav. Ne, ljubav.